osobi koje su znači u kontejnerskom naselju i danas ćemo potpisati ugovor sa županijom vezano uz... Sisačko-moslavačka županija u suradnji s Vladom Republike Hrvatske nastavlja s aktivnostima na obnovi zgrada javne namjene u Sisku. Obnavljamo zgradu u centru grada, blizu tržnice, koja se tako zove popularno Komanda. Vrijednost obnove je oko 2,5 milijuna eura. Dakle, na ovoj zgradi će se ukloniti svi pregradni zidovi, ojačat će se postojeći nosivi zidovi, promijenit će se krovište, imat ćemo energetsku obnovu zgrade. Ono što je važno, nakon obnove imat ćemo na korištenje multifunkcionalnu dvoranu u centru grada. To je bio smješten centar 112 koji je isto sastavni dio Ministarstva unutarnjih poslova. Također imamo u ulici Sakcinskoga prostor u kojem je smještena jedinica interventne policije. Također još jedan dio vezan za upravne poslove koji je smješten u privatnom aranžmanu. Što se tiče nove zgrade policijske uprave, 6.3. se otvaraju ponude vezane za idejno rješenje i tehničku dokumentaciju i nakon toga idemo u natječaj za dobivanje posla, tako da računamo u nekih godinu i pol dana da bi taj cijeli kompleks bio zadove na konstrukcijskoj obnovi zgrada javne namjene poput ove zgrade popularno nazvane Komande koja se obnova i koji se radovi financiraju iz Fonda solidarnosti. Malo prije smo u županiji potpisali ugovor, ja i gospodin župan Celjak, kojim smo ugovorom darovali županiji 15 stanova na području Sisačko-moslavačke županije, a koji će stanovi biti prioritetno namijenjeni našim sugrađanima koji su u kontejnerskim naseljima. Na uporabu i prepustilo ugovor o obnovi zgrade kuće Tuškanova, u kojoj su i prije bili smješteni Zavod za prostorno planiranje Sisačko-moslavačke županije i drugi korisnici. A i ta će zgrada, čija će obnova vrijediti oko 4 milijuna eura, biti financirana iz Fonda solidarnosti.